ovako, sukob Banožića i Milanovića me uopće ne interesira, niti interesira hrvatske građane u trenutku kada europske institucije hapse visoko pozicionirane dužnosnike zbog muljaža sa europskim novcima, i to ne zato što je njima nešto previše stalo do Hrvatske, Europska unija samo pokazuje da im je stalo do njihove love. Je li hrvatskim institucijama stalo do novca hrvatskih poreznih obveznika i hrvatskih građana? Što i tko će nadzirati USKOK i DORH u tim slučajevima? Ovdje, za ove slučajeve koji se tiču europskog novca, imamo europskog javnog tužitelja. Ko nadzire rad USKOK-a i DORH-a oko muljaža sa novcem hrvatskih poreznih obveznika? Svih vas i svih građana koji će gledati i čitati ovo što ja govorim. Samo vrlo kratko, komunikacija premijera prema novinarima i oporbi kaže da oporba mrzi HDZ. Dakle, ja ne mrzim nikoga, a posebno ne mrzim nekakav pravni subjekt ili nekakvu političku opciju. Ali ja ću se boriti svim silama protiv onih koji rade protiv interesa Republike Hrvatske, koji pustoše hrvatski državni proračun i koji nas sramote pred Europom.